sigurno pokušati naći najbolja rješenja u određenom trenutku. Kriza u Ukrajini sigurno će proizvesti određene posljedice, posebno za gospodarstva kao što je Bosna i Hercegovina uvozno orijentirana, i gledat ćemo na najbolji mogući način da izađemo i nađemo rješenja za ovako nešto. Danas smo mi razmatrali neke informacije koliko imamo postojećim kapacitetima, znači Federalna direkcija robnih rezervi ne smije biti, da kažemo, konkurencija na tržištu, potrebno je pustiti sve gospodarstvenike da pokaže sve svoje vještine i ovako teškim trenucima. Direkcija robnih rezervi je sigurno tu u situaciji da do kraja žetve drži situaciju pod kontrolom, a vidjet ćemo kako će biti i ova žetva, ako budu klimatski uvjeti odgovarali, onda ćemo imati sigurno jednu, ja bih rekao, situaciju u kojoj ćemo drugačije i relaksiranije razgovarati o svemu.